Evo, stavili smo na snimanje. Dobro večer. Još jedan put. 24.2.2020. godine. Evo i danas je ponedjeljak. Imaćemo jedan kraći webinar. Moje ime je Balint Varga iz Osijeka i danas ćemo govoriti o novim informacijama što se događa u Skyway-u. Znamo da smo u 14.1 fazi, Znamo da bi trebalo biti ove godine zatvoreno financiranje, znači 14. i 15. faza. Ne čuju me. E, možemo malo povećati. Ok, znači Slovenija je predaleko. A, dobro. Da ima muzike ja bi to isključio, ali nema. Nema, e, mogu isključiti sve ove, Skyway fabrike. Evo ga, da li se sada čujemo? Ovdje nema ni jedna. Ok, ne čujemo se manja. Neko čuje, neko ne. Ako neko čuje, onda je dobro. Onda je sve u redu. A kod vas se onda čuje muzika zato što je vaš kompjuter skinuo. Možete slobodno isključiti pa se uključite i onda će nestati. Tako svi napravite i onda ćemo početi. Sačekat ćemo vas nekoliko minuta. Ja sam isto to napravio i zato se kod mene više ne čuje, a kod vas se čuje. E, povukao je ovaj dugački video i onda on ide dalje. Ovdje ga nisam mogao nikako ni zaustaviti, tako da sam ga isključio. Izlogirao se, ulogirao se i sada je dobro. Evo dok ostali dođu, a oni koji budu slušali sada na youtube oni neka premotaju par minuta i bit će sve ok. Evo, nećemo puno govoriti. E, evo ga. Milja je, znači, BiH je dobar. Sad će još malo Slovenija se vratiti. Evo i Zagreb je ok. Još samo Ljubljana da dobijemo. Evo, Beograd isto. I u Mariboru je dobro i manje se vratila. Ok. A kaže i Oliver da je ok. Dobra. Evo dakle, vjerujem da smo svi Skyway članovi. Ako ima neko novi, neka se javi, nek napiše da je novi. Tako da znam nekoliko informacija reći i za nove. Evo kao što sam i rekao po ću, nalazimo se u 14.1 fazi. Ove godine bi trebalo biti gotova i 14. i 15. faza. Kao što vidite na slici u Dubaju, priprema se jedan projekt od 15 km, 21 stanica. Mi, mi smo planirali, moram vam odmah na početku reći, ići 27. 11. u Dubaj, međutim mislim da je veoma ozbiljna situacija, ne samo u Kini, nego evo kod nas u susjednoj Italiji. I <laughs> evo Slavko je novi, pa ćemo Slavku posebno onda dati jednu edukaciju poslije. E, radi se o ovom koronavirusu koji je malo zapetljao stvari. E, jako mali broj ljudi vas se prijavilo. Ja znam da ima interesa 80 do 100 ljudi za Dubai. Međutim imamo manje od deset ljudi prijavljenih, dvoje su platili i jedan je razlog da putovati sada biti na brodu 5000 ljudi i biti na ekspu neizvjesno je. Ja se slažem sa time jer je dok ne budemo saznali kako će se razvijati situacija, bolje malo pričekati. Nije problem otiče dva ili tri mjeseca poslije, do četvrtog mjeseca traje EXPO, tako da mislim da to neće biti problem. Za neke koji možda moraju godišnji vaditi i tako, ali vjerujte mi, značite minimum šest mjeseci prije, tako da se možete prilagoditi. Kod Mađara je bio izuzetno velik interes, mene su pritiskali već, stvarno tamo je minimum 50 ljudi htjelo već uplatiti, ali evo sada su se svi pritajili i to je ozbiljna stvar. Mislim da bolje da malo sačekamo i onda ćemo vidjeti kako ide situacija. Unatoč tome, vi koji imate prijavnice, ja sam ih objavio u Skyway grupi nekima sam e-mailom slao. Možete se prijaviti slobodno, postati podatke tako da se evidentira. A onda za plaćanje i za daljnju rezervaciju ćemo vidjeti kada dođe vrijeme za to. mislim da ne treba ignorirati to da je dovoljno ozbiljna situacija da malo pričekamo sa tome. Nažalost, onaj kruzer u Japanu je napravio jednu veliku antireklamu, ali ako uzmemo u obzir da što ako jedna osoba dođe na brod pa se stavi u karantenu nitko od vas ne želi biti mjesec dana negdje van, van europe i ne znati šta se događa jel i biti izložen nekoj velikoj opasnosti tako da mislim da ćete se složiti sa mnom ali ako netko baš silno tako jako želi nije problem možemo organizirati za manju grupu da se ode nije, nije ni to problem ja bih za sada malo stao na loptu i sačekao razvoj situacije. Evo, toliko o Dubaju. Unatoč tome, u Šarđi se jako dobro gradi. Ako ste možda pratili, ovo je velika čast za našega Junickog, jedna, izuzetno, jedan izuzetno važan argument, ako netko nije vidio ovdje u PDF-u, ima original, da je Junicki uvršten među sto najvažnijih ljudi ovoga tisućljeća. Znači, pod nazivom sto istaknutih vođa Rusije. Znači, to je, to je od Putina, patriarha Moskovskog, cijele Rusije, generalni dizajner Anatolij Junicki je među njima dakle nije prevarant nije osoba koja je pobjegla sa novcem ili će pobjeći sa novcem znači izuzetno cijenjena ličnost akademik koga smo često već i spominjali i mislim da je to jedna uh, važna stvar i kako ovdje kaže na rsv čine se da su ove riječi izrečene o anatoliju Junickom, pa uopće ne čudi što je on uvršten u popis izvanrednih vođa našeg tisućljeća tako je država prepoznala dostignuća autora projekta Skyway i Spaceway u spašavanju planeta od ekološke katastrofe koja mu prijeti. Evo to je nama isto jedan, eh, jedan argument, jedan dokaz da smo sa pravom osobom u pravo vrijeme, a moguće velika je vjerojatnost da će naša djeca i naši unuci biti sretni što smo mi dio toga projekta. Tako da smatramo da je to jedna od najboljih investicija, bez obzira što netko od nas je nestrpljiv i sve to što se govorilo pa smo dobivali neke i motivirajuće, možda u navodnicima previše motivirajuće informacije, ali sada gledamo, pratimo razvoj događaja i vidimo da to ide u dobrom smjeru. Vidimo da se svaki dan nešto događa, neki novi stroj, nešto, neka nova delegacija u parku. šarđa se gradi, rade sada ovu novu trasu gdje će moći isprobavati za velike brzine do 500 na sat, koja će šarđu povezivati sa Dubajem, sa lukom u šarđi, aerodrom Dubai. tako da, dakle, da će to biti sve jednog dana povezano, a vjerujem i vrlo skoro. Taj PDF je nažalost na engleskom, ali je na RSVU 100 LIDER, to možete vidjeti na našoj službenoj web stranici, evo je tu. I onda si to možete i prevesti. Rusi, to je njihova informacija, oni se ponose time, ali ne vide nekog velikog razloga da to prevode na engleski oni su mišljenja da ako netko baš to hoće neka se potrudi, neka se prevede, takav je to mentalitet kod njih, ali njima je to izuzetno važno, pa naravno i Rusija ipak malo veća zemlja. E, toliko junickom, onda što imamo novo počelo je probno postavljanje Skyway tokena i mogućnost njihove kupovine. A gospodin Junicki je rekao da ovo još treba tretirati kao testiranje mogućnosti. Znači još je uvijek zatvoreno tržište. Bilo je pitanje od investitora kakva je bila korist od zamjene 100.000 dionica za žetone. I jedan token, znači dati 50 dionica za jedan token što je 0,2 dolara, odnosno 20 centi. Tako da svaki investitor je mogao donijeti odluku na temelju vlastite analize. Međutim oni predviđaju da će jedan token biti već ove godine 0,4 dolara i onda ako je netko zamijenio maksimalnih 650.000 dionica dobio 12.000 tokena, tada je to koštalo 2600 dolara, a ako proda po 0,4 dolara u ovoj godini, to će biti 4800 dolara. Tako da je to malo više od duplo više, ali ono što mi smatramo da ljudi koji nemaju barem milion dionica, da njima se ne isplati to mijenjati i ono što smo i prije govorili kad se to mijenjalo, da slavjetovali smo da se ne mijenja. Tako da onaj koji ima 100, 200, 300 tisuća, čak i Vladimir Maslov na, sad, na zadnjem webinaru je govorio da ne, oni neka ne razmišljaju. A onaj koji ima nekoliko milijuna, 10 do 20% vrijednosti neka stavi u tokene, a do znači, 8, ostalih 80% u dionice. U tokeni se mogu kupiti na način da se treba na RSV stranici, evo na ovoj što sam sada stavio, registrirati, odnosno upisati iste podatke, isti e-mail, istu lozinku. I onda kada aktivirate RSV, inače RSV je matična, ajmo reći, no to, je, to, je, kompanija koja je iznad Skyway Capitala. Skyway Capital je ogranak od RSV-a, a RSV je direktno povezan sa skyway -a. Tako da je to u stvari jedna kompanija i zato se mogu i vezati račune. Dok onaj drugi Svig, on nema veze ni sa RSV-om, on, on je direktno vezan sa skyway znači sa Skyway Capitalom i sa RSV-om on nema veze, tako oni rade na drugi način isto prodaju dionice il, i tokene Skyway-a, ali e, nema, nemaju direktno povezano sa nama. E, samo da vidim šta još ovdje imamo. Da, e, da bilo je, Poljska je, Poljsko tužiteljstvo je tražilo pojašnjenje za Skyway-a. Oni su godinu dana pratili i provjeravali informacije i gospodin Maslov je bio na šestatnom razgovoru u Varšavi gdje su ga unokrsno ispitivali, sve je morao objasniti. A kada je sve bilo završeno, zanimljivost je ta da ga je prevoditelj pitao kako može on investirati novac u Skyve. Tako da je ispalo sve veoma pozitivno i nema nikakvih znači, pravnih problema. To je uvijek problem kada neko nešto prijavi i na taj način da neku krivu informaciju, ali ja uvijek kažem, oni koji su negativni, oni koji nešto loše pišu, oni 100% i sigurno nisu bili ni u parku, ni u Šarđi, nikada nisu stisnuli ruke junickom i, i to je razlog neinformiranosti dakle on toliko zna on je toliko informiran i on na osnovu tih informacija donosi svoje osobne zaključke tako nastaju razni blogovi koji imaju najčešće interes da privuku slušatelje da bi taj vlasnik bloga ponudio neki svoj proizvod ili neku uslugu neki refera link vrlo kratko jednostavno nemojte skajeve ja imam nešto bolje investirajte ovdje njega nije briga da će taj posao koji on nudi za tri mjeseca ili za 20 dana nestati sa interneta, ali on je pridobio novu osobu, dobio je proviziju, izvukao i to tako funkcionira. Ono što sam ja do sada vidio negativno je uvijek, uvijek bilo isto. Znači, da se neka informacija kriva, negativna, to privlači ljude i on na taj način privuče potencijalne investitore njega nije briga da blati neku kompaniju tako da to je, to je tako ja? za šta će se tokeni koristiti za organizaciju i plaćanje prijevoza i drugih usluge za sustav preuzimanje javnih trgovački platforme procedura blockchaina onda javno financiranje projekata, izgradnju, automatska kontrola prometa, povezanost sa prijevozom i mogućnost fleksibilne interakcije uzajamnih nagodbi. <havim> dakle, za, za to će se sve koristiti. Bilo je pitanje u koje novčanike ili volite će se pripisati tokeni prvo će biti novčanik u, u svi u, znači u back ofisu a zatim ćete ih moći prenijeti gdje želite znači na maeter voliti ili gdje imate neki, neki volit novčanik na Ethereum platformi tamo ih možete prenijeti onda je vječito pitanje da li će postojati partnerski program za tokene, da hoće. Evo sada imamo službenu potvrdu da ćemo imati proviziju na prodaju tokena. Onda je bilo pitanje imali vijesta o izgradnju u Moskvi. Ovaj projekt je neko vrijeme sada na čekanju. Vjerojatno se traže neke dodatna papirologija i investiranja, odnosno investicije, tko će to sve investirati. I ok, kako možemo kupiti... Da, to sam objasnio gdje se ikona nalazi i to je to što se tiče ovih tokena, samo da vidim još nešto. E da, evo ga, znači ovako, do 1.7.2020. Oni, oni počinju znači, oslobađati tokene, znači puštati ih u promet i tokene ćete onda moći, ako želite, već prodati, mislim da je to 8.3%, a onda do kraja godine će se svakih, ne znam, dva tjedna oslobađati i ostatak. A do 1.7.2021. je plan da se 250 milijuna dolara skupi sa tim tokenima, ali to naravno, poslije 1.7., će biti omogućeno i drugim sudionicima, znači praktički će se otvoriti čitav svijet, znači na svim burzama u svijetu. I neće biti samo za nas. E posle toga se očekuje naravno jel i rast. Negdje čak pola milijarde, znači dolara oni planiraju prodati. A ovako kada bude 60 milijuna prodano, bit će 15 centi, 125 milijuna 25 centi i 250 milijuna 40 centi. A sa 500 milijuna već 60 centi znači cijene će biti tokena. Ima čak i jedna slika. To ćemo staviti u Skyway grupu tako da onda dobijete i to A što još reći o novostima da nemamo još službeni podatak ali između redaka i u razgovoru sa ljudima koji su bili u minsku sada prije desetak dana sam saznao da se dokumentacija je gotovo u potpunosti pripremljena za projekt u Dubai ali nemamo još vrijeme kada će biti sagrađeno izgrađeno znači nije još određeno vrijeme međutim mi znamo da u 10. mjesecu počinje taj expo nadam se da će biti sve u redu da neće neki virus e, poremetiti i to budimo pozitivni i tada će tada bi SkyWay trebao znači osim na štandovima predstaviti i ovaj projekt u Dubaju E sad vidit ćemo kada ćemo mi ići koliko će biti sagrađeno to ćemo znati poslije Da, ima jedna e, zanimljivost ovdje je bilo jedno pitanje, ne znam kako sam to preskočio, a to vas sve jako zanima. Pitali su, samo da nađem, sad je to na engleskom, tokens, evo ga. Da li se nadate kupovini novog auta u 2021. -oj? To su pitali Maslova. On kaže, jes, kaže, nadam se da ću od te dobiti u 2021. Znači, dobit za 2020. misli se na dividendu, kupiti auto. A pitanje je samo iz koje klase će to biti. Evo, to on uvijek tako odgovara. Znači, da li će to biti mali auto ili neka S klasa, to sad ne znamo, ili neki dobar električni auto, barem 50-70 tisuća eura, uglavnom ne znamo koliko dionica ima maslo, ja vjerujem preko 50 miliona, i onda od prvih, prve, dio, prve dividende bi on kupio odmah sebi jedan auto. Znači, sada je on... Da, sada je on potvrdio ponovo znači da nešto ide u dobrom smjeru e sad pazite ako Junitski potpiše one ugovore od 10 i 50 milijardi ove godine onda jedan dio svakako ide u dobit i znamo da 20% ne to dobiti ide u isplatu dividendi ja znam da prva dividenda nigdje na svijetu nije, nije velika ali e, koliko god da dobijemo, bitno je da se pokrene, jer rekli su da Junitski stvarno želi, evo kao što su sada počeli oslobađati te tokene, pa sada starijim osobama od 75 godina će moći isto oslobađati dio, znači onaj ko želi izvući neki svoj novac, isto tako želi dati jednu dividendu ljudima koji su investirali da osjete dobiti, jer normalno nitko ne, ne voli jako dugo čekati. Ali ja sam siguran ono što su oni spominjali da od 2022. do 2024. u tom periodu je sada plan da se izađe na svjetsku burzu. A ove godine oni izlaze na svjetsko tržište s time što počinju graditi ciljane projekte komercijalne ciljane projekte. Za, za prijevoz putnika u gradskome prometu. Ono što je još bitno, da je sada po peti put delegacija sa mađarskog sečenja univerziteta sa prevoditeljem Čabom, koji evo upravo za dvije minute počinje mađarski webinar. I on mi je rekao da su pri kraju sa dozvolama, znači i za švicarski projekt i za Dubai, znači Mađari. Mađarska, Češka i Njemačka jedine su u Europi koji mogu izdavati takve dozvole. Znači, taj univerzitet je licenciran, 4,5 milijuna dolara košta ta dozvola SkyVea, ali to vrijedi za čitav svijet, a emirati oni samo to prihvate i znači može se graditi, ali da bi pustili u poromet, moraju imati sve te dozvole, sigurnosti najviše, znači licence. Jedan dio već gotov i mislim da su za vozila završili, a za trasu sada još završavaju. Jer znamo da Unicar, Unibike i, i, i Unibus, oni imaju već dozvole za javni prijevoz. Inače, se ne bi mi uopće ni smjeli voziti, čak ni u parku. jer prije dvije godine se nismo smjeli, a bili su. Prošle, prošle i pretprošle godine već jesmo. I kada ta dozvola bude gotova, onda mi možemo i u naše gradove, i u naše države, ići i ponuditi SkyWay da da se može to prijaviti vjerojatno i na natječaj. I znam da ima interesa. Ta dva projekta, jedan što je Junitski imao u onom govoru, vrijedi 10 milijardi, a, a drugi 50 milijardi, to govorim za Emirate. A ovaj projekt u Dubaju financira Skyway, to ne znam koja je vrijednost, to još nigdje nisu objavili objavili su samo da je string tehnologija uložena oko 75 milijuna dolara da sad toliko vrijedi. Nemam podatak ni za šarđu koja je vrijednost, ali kada bude to gotovo, onda ćemo znati. Jel? Uvijek je jedna stvar investiranje, a kad se sve završi, onda je dobit. Recimo ako gradite jednu zgradu, i tamo ima 24 stanova i to na primjer vas je koštalo ajmo reći milijun dolara tržišna vrijednost te zgrade bi trebala biti barem 2,5 do 3 milijuna dolara znači to je tako znači ako ovdje ulože na pamet govorim 20 milijuna dolara u Dubai, to će vrijediti 60 ili 70 milijuna znači to uvijek, uvijek bude tako sa, sa građevinama. A to će, to će odmah povećati vrijednost SkyWaya. E, jer mnogi su uzimali onako laički rečeno, uloži se milijarda i sad će SkyWay vrijediti milijardu. Pa ne, vrijedit će 3 milijarde više. To je tržišna vrijednost odmah. Nama je cilj da SkyWay što više ima vlastitih projekata jer od svojih projekata onda povećava vrijednost kompanije, naravno vrijednosti dionica, plus dobiva kompletnu dobit. Znači od prodaje karata ide 100% sve znači, u dobit kompanije i onda može isplatiti veću dividendu. Ako Skyway sudjeluje sa neki 20%, pa normalno da im neće dati 80% dobiti. Imat će 20%, a 80 onaj koji je to investirao. Mislim da su imali prije 15%, a sad su povećali na 20-25 posto da imaju udjela u svakome projektu. Ono što znači ovi veliki projekti u Europi, onaj Tallinn, Estonija, a Moskva i tako ima još i u Mađarskoj Evo, Makedonija, Hrvatska, Italija ima puno interesa. To kada se naprave ove dozvole, onda će se moći i dalje pregovarati i dalje početi raditi. Evo, ako neko ima možda neko pitanje, imamo vremena, rekao sam da nećemo jako dugo dužiti. Mislim da ovako jedan tjedan informacije pa jednom prezentaciju. Slobodno upišite neko pitanje ako znam da vam odgovorim. A ovaj webinar od Maslova ćemo staviti kao informaciju u, na Facebook stranicu da imate svi u originalu, pa ima nam, uvijek nam naprave to na više jezika. Ok. Dobro, pa evo, toliko onda za večeras. Sa nekim od vas se vidimo u Puli. Rijeci, Ljubljani sutra krećem na put, tako da ćemo malo još porazgovarati, pomoć da treba i idemo izgurati još ovu 14. 15. fazu. Pomažu nam i veliki investitori, tako da mislim da ćemo zajedničkim snagama završiti financiranje ovoga projekta. Tako je, evo, Maslov je potvrdio sada da želi kupiti auto od dividende, znači da još uvijek vjeruje. On je jedan od ključnih ljudi u član upravnog odbora Skyway Capitala i ja ću vam tu informaciju službenu i pustiti. Imamo na engleskom, mađarskom, njemačkom, pa možete i sami skinuti i pročitati. Evo, da ne budem dosadan. Pa službeno Amerikanci ne mogu, još uvijek mogu preko onoga RCG sa 10.000 dolara, tamo mogu svi. I zanimljivo je da su one dionice likvidne, tamo ih mogu prodavati. I o tome je ovaj govorio Maslov, ali evo, nisam ja to spominjao iz razloga što kod nas nije niko taj RCG. Kako će se isplaćivati dividenda? To još ni Maslov ne zna. Biće na računu, sa računa na, na bankovni račun, to znate da uvijek može. A da li će se moći mijenjati u tokene ili kupiti token pa onda token prodate na burzi? To ćemo vidjeti, moguće i to. A moguće su i neke druge opcije. Znači, ono što ja sad vidim, banka i mogućnost pretvorba u tokene. Najbolje je uvijek platiti porez, onda ste mirni, onda možete kupiti novu kuću i novi auto, niko vas neće dirati i nemate problema. U tokenima će isplaćivati dividendu od ciljanih projekata koji, za ko, koje ste investirali u tokene. To su tako rekli. To je mislim u prošlom ili pretprošlom webinaru, maslov službenom webinaru rečeno. U tokenima je dobra opcija jer tamo možete to onda pretvoriti u Bitcoin, možete si poslati na... Neku karticu i na taj način doći do vašeg novca. Dobro, eto, hvala vam lijepo na pozornosti. Bilo mi je ugodno sa vama, kao i uvijek. I vidimo se i čujemo se nekom drugom prilikom. Lako noć.